Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jednu Omišku kroniku. Uskoro kreće 55. izdanje Festivala dalmatinskih klapa. Kroz 12 zasebnih večeri Omišani i njihovi brojni gosti još će jednom uživati u ljepoti dalmatinske pisme. A odmah po završetku klapskog festivala kreće program Omiškog kulturnog ljeta. Za kraj kronike donosimo vam izvješće Sredovne skupštine HVIDRA Splitsko-dalmatinske županije koja se jutros održala u Omišu. Ostanite s nama u narednim minutama. Pred nama je još jedno izdanje Festivala dalmatinskih klapa, 55. po redu. Tradicionalno se kreće s debitantskom večeri koja će se održati na Braču. Evo, 55. festival je došao na vrata. Tu smo već ovu subotu, zapravo u preko puta tu na Braču u Bolu. Krećemo tradicionalno sa večer klapa debitanata. Imamo 4 debitanta, ali nije ni taj broj loš obzirom na sve ove epidemiološke nevolje koje su nas zadesile zadnje 2 godine. Znači, tradicionalni susret debitanskih klapa, od te 4 klape izabrat ćemo jednu koja će steći pravo natjecanja ovdje na ovom trgu u Omišu, a omiška događanja se odvijaju u 4 sljedeća vikenda od 25. lipnja pa sve tamo do 17. srpnja. Imamo ukupno 9 večeri različitog sadržaja. Neizvjesnost zbog epidemiološke situacije pridonijela je zahtjevnosti same organizacije, no na svu sreću tradicija ide dalje. Cijelu zimu, cijelo proljeće znali smo da klape ne rade, da je zabranjeno okupljanje, nismo bili, do zadnjeg trena smo bili uopće u izvjesnosti da li ćemo imati dovoljno broj prijavljenih klapa i da li ćemo imati dovoljan interes da realiziramo tu večer. Međutim, evo, produžili smo nekakve rokove za prijavu klapa i ugodno smo iznenađeni koliko nam se klapa prijavilo, tako da sve ono što smo planirali ćemo, vjerujem, i realizirati. Od čak 60 prijavljenih klapa izabrane su 53, a zanimljivo su i autorske večeri. Ono što je zanimljivo, ove godine na festivalu imamo čak 3 autorske večeri. Jedna autorska večer zapravo trebala se održati još prošle godine, ali smo, evo, svi znamo, zbog korone prebacili na ovu godinu. To je autorska večer majstra Rajmira Karaljevića i s njom ćemo zapravo i početi ovogodišnji festival 25. lipnja tu na trgu Svetog Mihovila. Ono što je zanimljivo u toj večeri, dakle, to je, kažem, nenatjecateljska večer, tako da će to biti jedan presjek, jedan glazbeni opus majstra Kraljevića. U toj večeri će biti od njegovih obrada tradicijskih napija do njegovih skladbi koje je pisao za Omiš, pa i do njegovih obrada popularnih pjesama. Znamo da je on dosta obrađuju i pjesme Zlatana Stipišića Džibonija i drugih autora, tako da će biti to uistinu jedno zanimljivo otvaranje u Omišu. Odmah sutra dan na istom trgu čeka nas večer novih skladbi. Imali smo 50 novih skladbi koji su se javili na naš natječaj. Autori su prijavili 50 skladbi. Mi smo odabrali 12 koji će u toj večeri izvesti jednak broj klapa i naravno onda ćemo odabrati među tih 12 pjesama onu koja je najbolja, prema ocjenama stručnog suda, ali i prema glasovima publike. Za sam kraj kolovoza planirana je još jedna autorska večer. Planiramo negdje tamo krajem kolovoza još jednu večer autorsku, obzirom da ove godine se navršava 40. obljetnica od smrti velikog pjesnika Drage Ivaniševića. Veliki broj njegovih pjesama uglazbljene upravo za klape, znači izvedene u klapskoj verziji, i čak i nagrada za najbolje stihove u večeri novih skladbi nosi na naziv plaketa Drage Ivaniševića, tako da ćemo krajem kolovoza obilježiti i taj njegov jubilej 40 godina od njegove smrti. Novu godinu nisu obilježile samo pripreme za Festival dalmatinskih klapa. Pa je, mi tijekom godine imamo tradicionalne koncerte u Dvorani Lisinski i humanitarni božićni koncert. Nažalost, to ove godine nije bilo moguće, ali to vrijeme smo naravno iskoristili za nekakve druge projekte. Tako da u okviru ovogodišnjeg festivala promovirat ćemo čak 3 notne edicije, a one su nekako zapravo su nadograđuju cijelu ovu priču oko ovih večeri, tako da u okviru večeri novih skladbi izdajemo i notnu ediciju sa tim istim novim skladbama. Ujedno i nosač zvuka izlazi, koji je, naravno, su klape snimile u studiju. Onda također izlazi posebna notna edicija, to je opus Rajmira Kraljevića, već smo govorili o njegovim djelima, i također u okviru autorske večeri Duška Tambače izdajemo jednu opsežnu ediciju njegovih obrada tradicijskih napjeva na više od 300 stranica, preko 200 tradicijskih napjeva koje je maestro Tambača prikupljao i obradio za klape gotovo cijeli svoj glazbeni život.
Svečano otvorenje festivala zakazano je za 25. lipnja. Završne večeri ženskih i muških klapa na rasporedu su 16. odnosno 17. srpnja. Zabavnog sadržaja u Omišu ove godine neće nedostajati. Kulturno ljeto sadržavaće do 30 manifestacija namijenjenih raznovrsnoj publici, a među njima svakako se ističu nagrađivane kazališne predstave. Omiško kulturno ljeto će započeti nakon što završi festival Dalmatinskih klapa. To radimo svake godine. Za ovu godinu smo pripremili negdje 25 do 30 programa iz raznovrsnih kulturnih djelatnosti. Dakle, imat ćemo dvije promocije knjige, imat ćemo dosta kazališta i to vrhunsko kazališta. Za ovako ukratko mogu kazati, recimo, imat ćemo najnagrađivaniju predstavu teatra Exit, to je Balon, vrsne glumce u toj predstavi kao recimo Vili Matula ili recimo Krešimir Mikić. Zatim ćemo imati Kako misliš mene nema, teatra Exit, također vrhunska njihova predstava. Zatim ćemo imati našu Orijanu Čulinu koja je jako umiljena sa njenom šansonom. Zatim ćemo imati jednog sjajnog bosansko-hercegovačkog, ali i hrvatskog umjetnika, a to je Emir Hadži Hafiz Begović. Imaće jednu monodramu, Tako naj kako si sami zaslužimo. Imaćemo naše tri vlastite produkcije, to je Klitemnestra dama i najnovija predstava koju je izbacilo Gradsko kazalište Mali princ, a to je Gastarbajterska bajka prema tekstu Mate Matišića. Zaboravio sam spomenuti da ćemo imati i Kerekeš teatar, antologijsku humorističku predstavu Dimnjačar. Dakle, to je predstava na koju je teatar Kerekeš izgradio svoje ime, koje izvodi Ljubo Kerekeš. Tradicionalno i ove godine svi zaljubljenici u klasičnu glazbu moći će uživati u Ostinatu, Međunarodnom festivalu komorne glazbe. I ove godine ćemo nastaviti sa tradicijom Međunarodnog festivala komorne glazbe Ostinato, gdje ćemo imati tri večeri tog festivala u Franjevačkom samostanu u Omišu. Imat ćemo našu mezosopranisticu i njen nastup. Program se zove Serenada, a gdje će biti najljepše operne arije koje ona zaista sjajno izvodi. Vidim da je to izvodila na Splitskom ljetu. Tako, kad pogledate, izuzetan, zanimljiv, sadržajan program i koliko nam naravno mjere dopuste, tako ćemo to odraditi kao i prošle godine. Osim priprema za kulturno ljeto, Centar za kulturu Omiš bavio se i izdavaštvom. Izdan je katalog Via Artistika. Ja ovdje u ruci držim katalog koji se zove Via Artistika, koji je napravio Centar za kulturu Omiš, koji govori o cesti Mimice Lokva Rogoznica, nekih 5 do 7 km, gdje imamo 33 kamene skulpture, koji je zaista i turistički, dakle, kako govorimo o sferi kulturnog turizma, vrijedan lokalitet koji treba posjetiti. Dakle, 33 skulpture u jednoj mitskoj cesti za omiški puk. Mislim, tako nešto slično ne postoji u ovom našem, pa mislim i u Županiji, a rijetko i u cijeloj zemlji, osim u Istri, Aleja Glagoljaša, tako da smo trudom, radom napravili jednu umjetničku cestu koja zaista je nešto jedinstveno i nešto posebno. Sve manifestacije odvijat će se uz poštivanje epidemioloških mjera koje u tom trenutku budu na snazi. HVIDRA Splitsko-dalmatinske županije u Ilirskom je sjemeništu u Omišu održala redovnu skupštinu na kojoj su podnijeli izvješće o radu u protekloj godini. Pa evo, zahvaljujući Ministarstvu branitelja prvenstveno, s kojim imamo čak i ugovor o partnerstvu. Imali smo tu prokletinju COVID i bili smo posvećeni najviše djelovanju pri stožeru za COVID-a i tako, čak smo imali pomoć od Ministarstva branitelja u nekoliko navrata gdje smo dijelili. Pa eto, našim članovima, znači braniteljima, stradalnicima, svim i prošireni članovi obitelji koji su slabije bili pokretni, imućni i tako. Tu bi stavio naglasak, mislim da nam je to najveći uz dodjelu i stanova i
stambenih kredita i razno raznih pomoći. Zahvaljujući opet, kaže, našom ministarstvu, odjelu, ministru, odnosno, a najviše voditeljici odjela ministarstva branitelja u Splitu, našoj dragoj gospođi Ivani Srdarević Bravić. Županijska HVIDRA je nama vrlo bitna i označaja na području Splitsko-dalmatinske županije, pokriva nam sva mjesta. Znači, vrlo često se nama dogodi da mi ne znamo šta se događa u Imotskom, šta se događa u Makarskoj, u Vrgorcu, i ovakve prilike su prilike za suradnju i ono nastavak suradnje. Između ostaloga, Ministarstvo hrvatskih branitelja trenutno je u izradi, odnosno izradilo je nacrt izmjene zakona o hrvatskim braniteljima i nacrt zakona o civilnim žrtvama rata. Ovo je isto tako prigoda da kolege iz udruga upoznamo sa bitnim izmjenama zakona. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne omiške kronike. Vidimo se ponovno za 2 tjedna, a do tada srdačan pozdrav!